Pretplati se na Kitunc i neka beskrajna zabava započne! Prijatelji su avanture pod vodom, vođi s nama i pronađimo šelisi, čarobni vulkan s biserima sjajnim. U redu, ali samo jedan. Ali ti imaš puno. Da, ali oni su moji. Dobila sam ih na rođendanskoj zabavi za jedan. Da? Odličan plan. Pozvani ste na super dan za odmor. Za odmor? Zvuči malo dosadno. Nema šanse. To je poseban dan sa iznenađenjem na kraju. Možemo igrati tko neće pisnuti. To je tako zabavno. Hoćemo li? Idemo onda! Škrtice! Evo, uzmi slatkiš! Danas je super miran dan! Ne smijemo previše bučiti! I vulkan se odmara! Danas će biti velik val mir noće! Kako zabavno! Možemo gdje god poželimo! Hajde, idemo! Kako to čudnu stvar drži Fifi? Ona izgleda tako sretno! Ja želim isto! Ja! Naravno, ali samo jedan! Ja molim vas, samo jedan! A njima daš? Ja ne želim sad više! Idemo istraživati! Još jedan! Odlično! Još jedan! Smirite se, smirite se! Za tebe! Za mene? Ali daj meni jedan od tih slatkiša, molim te! Hvala, nisi trebala! O, stvarno, kako lijepo od tebe! Daj mi još! Ovo je nevjerojatno! Toliko o mom lijepom odmoru! Kako divno! Prava je šteta što Luna propušta ovo! Ali nije htjela doći! Koga briga! Idem po nju! Ja želim vulkan! Morate vidjeti vulkan! On je predi... Što je sada ovo? Luna, vrati sve! Ovo nije ispravno! Ti si samo ljubomarna! Ovo je što dobijem kada se brinem za tebe! Sada ćeš ostati ovdje! Nemam više ni jedan poklon! Sigurno je neće smetati! Hej, vrati mi nazad moje slatkiše! Bit će ti loše od njih! Samo želimo još jedan! Prvo me morate loviti! Samo jedan! Prvo me morate loviti! Slava buka utječe na mirnoću vulkana! Da vidimo što će se dogoditi! Luna, moraš igrati malo opreznije. Molim te! I što sad? Vulkan, naravno. Odvešemo ih do vulkana. Energija vulkana ih je smirila! Hvala ti, ti si uvijek tu za mene! Za razliku od nekog! U redu, u redu. Možda mi je Slava udarila u glavu. Mislim da je najbolje da ih sada vratimo kući. Što je ovo? Slatkiši? Što se događa? Moje blago! Zadnje noge! Slušajte me! Pravo vrijeme. Stvarno ću dobro spavati večeras.
su ljubi. Avanture pod vodom, pođi s nama i pronađimo šeli si čarobni vulkan s biserima sjajnim. Ljubis. Mjesečeva svjetlost. Max, jesi li primijetio? Baš je posebna svjetlost večeras. Ako slijedimo ovaj put, doći ćemo ravno do gusarskog broda. Hej, pogledaj, Sijara. Ovdje piše da je mjesec 4000 puta manji od sunca. Tišina, ne mogu se koncentrirati. Ali mjesec je jako zanimljiv. Jeste li to znali? Prestani s mjesecom već jednom. Trebali biste mi pomagati, jer sve uvijek pođe po krivu. Uvijek ste u oblacima. Trebam vašu pomoć. Imamo velik problem. Bog priče, htjela sam pričati s tobom. Jesi li znala da je nemoguće zviždati na mjesecu? Ovo je problem o kojem sam vam pričala. Hej, ekipa, oprostite ako nisam dovoljno blizu da kažem Bog. Ajme, meni, što se dogodilo? Vidiš, nosimo stvari do vulkana jer je Seli otkrila jako lijepu školjku. I kada se sagnula da je vidi... Bam! Školjka koja je zjevala ju je ugrizla za peranju. Ali ne brinite, nije me bolilo. Moje su ljuske toliko čvrste da kada me jednom ugrizao morski pas, pukli su mu zubi. Nemoj više patiti, Seli. Mi ćemo riješiti problem. Čini se da se Odiju sviđa tvoj problem. Povucite jače! Povucite jače! To nije smiješno. Dobro ciljajte, ja nisam ploča za pikado. Ja pucam punom snagom i ništa. Ovo je tako tvrdoglava školjka. Napad škorpionje! Svi znaju da je oklop školjke otporan na škakljanje. A što ako lijepo zamolimo? Molim te, mala školjkice, budi tako dobra i otvori se. A ako ništa neće djelovati, ne brini se, Seli, jer kada je pun mjesec, ona... Opet s mjesecom? Mi imamo mali problem. Koncentriraj se na traženje problema. Pokušavala sam to reći, Sali. Ovo si zakomplicirala. Jako velika oceanska struja stiže. I on će sve na putu. Moramo izvući Seli van. Ali kako? Što da napravimo? Ali što ako je namažemo alginim uljem? Da! Morate namazati ovam. Budi oprezna ili će me premoviti po kola. Ovo je nemoguće. Moramo zaštititi Seli. Odvedimo je do mjesta gdje mjesečeva svjetlost pada. Školjke se uvijek otvaraju. Ozbiljno, kada... Ozbiljno, kako može samo brbljati o tom mjesecu? Ovo je hitan slučaj. Što to ona radi? Gdje to ona ide? Prestani, Lovely, Oti može pasti. Ovo je tako zabavno. Osjećam se kao Shelly kraljica. Wow, algino ulje je tako sklisko. Kada je puni mjesec, školjke se potpuno otvaraju. Tako piše u knjizi. Oprosti što te nisam slušala, Lovely. Misija ne bi uspjela bez tebe. Spasila si Seli. Moramo ići. Thank you.
prijatelji su ljubi. Avanture pod vodom, pođi s nama i pronađimo šelisi. Čarobni vulkan s biserima sjajnim. Blubis, blubis. Karta s Blagom. Festi! Festi! Festi, gdje si? Ej, ne tako glasno. Oglušit ću od tebe. Oprosti. On je nestao. Sigurno negdje jede alge. O, njegovi tragovi. O, i gledajte što sam pronašla. Wow, to je karta. I ovdje je škrinja. To je gusarska karta. Ona je Blago puno zlatnih novčića. Ili tortica. Tortica? Pa u to vrijeme nije bilo tortica. Da, naravno. A kako su se onda zasladili? Ne znam, keksima. Ako je u to vrijeme bilo keksa, bilo je i tortica. Ne, to si bila ti! Prestanite! Idemo Šelis zamoliti za pomoć. One će nam pomoći pronaći Blago. Ne želim svoj dio dijeliti s tobom. Ni ja isto. Ali moramo pronaći Festi. Festi! Festi! O, Blago! Pustolovina! Što to nosiš, Max? Zar me ne prepoznaješ, mornaru? Ja sam gusar zvan Crnobradi. Crnobradi ne postoji. To je samo mit. A ti niti nemaš bradu! Želite li završiti tako da spavate s ribama na samom dnu oceana? Mi već jesmo na dnu oceana! To je istina. Max, Luna, uzmite kartu! Ovo slanovodno stvorenje sigurno zna kako je čitati. Prema ovome morate ići preko kanala. Idemo sada, moje! Hej, pogledaj moj dio, bolje je. Ovo ovdje je iza vulkana. Idemo, gusari! Prema kanalu! Nema šanse! Prema vulkanu! Zašto ne spojite dijelove karte kako bi pronašli put? Ne! Nikada! Pustolovina! Jesi li sigurna da je ovim putem? Prema karti imamo vjetar u našim jedrima! Pa, ja iskreno mislim da smo se izgubili. Stvarno? Zar se bojiš Landlubersa? Te posvuda tražimo! U pomoć! Čudovište! Taj crnobradi i nije baš hrabar, zar ne? A? Jesi, Festi! Festi! Vidjet ćete kada nađemo Blago. Max će mi se morati ispričati. Idemo, ekipa! Što se čeka? Luna, ti toneš! U pomoć! Drži se, Luna! Pomoći ću ti! Primi vješalicu! Spajanje dijelova karte možda ipak nije bila loša ideja. Da ti dam kartu? Nikad! Radije bih hodao daskom! Što? Vidjet ćeš ti! Ovo je zbrka! Nitko neće pronaći Blago! A? Vulkan nam pokušava prenijeti poruku! O! Morate se pomiriti! Ne postoje gusari neprijatelji! Ja! Oboje smo užasni gusari! Idemo probati! Udružimo snage, prijatelju! Blago je unutar labirinta! Moramo pomaknuti sve kamenje! Dopustite me! I meni! Wow, predivno je! Idemo ju otvoriti! O, živo je! Otkad se škrinja s Blagom može micati? Pogledajte, to je Festi! Dođite! Festi! Stari morski vuče, pronašao si Blago! Fora! Ovo je katastrofa! Nema ni novčića, a niti tortica! Prazna je! Društvo, moramo ići! Festi! Ti si mali pustolovac! Dio si tijelo Blago samo za sebe! Idemo odnijeti Blago nazad do vulkana! Kapetan Crnobradi je gotov s kupanjem!
s nama i pronađimo šeli si čarobni vulkan s biserima sjajnim. Blue Bees, Blue, Blue Bees. Spašavanje! Biti će to štafetna utrka u parovima i oni koji pobjede dobit će nagradu od kraljice Koralije. Jeste li za? Ne bih to propustila ni za što na svijetu. Ti si sa mnom, Lovely. A ja ću biti u paru sa svojom sestrom. Ja biram. Hej! Hej! Ja biram Festi. A? Ne mene, ali mi smo prijatelji. Ali Festi je brža. Oh. Ne brini, Luna. Ti možeš biti trenerica. Treneri su mozak cijelog tima. To je istina. Dame i gospodine, The Great Shelly svjetska utrka upravo počinje! U redu, prijatelji, jeste li spremni? Postoji samo jedno pravilo u ovoj utrci. Nema pravila! Pa, ako nema pravila... Možemo svi sudjelovati! Svi su na startnoj ravnini. Želite li znak za početak utrke? Samo malo, trebam se popraviti. Hehe, sabotirat ću vašu utrku i zgrabit ću sve bisere! Priprema, pozor, mičete te malo peraje sirene! Max je u vodstvu! Kakav plivač, izgleda kao avion! A gdje se Šelis? Spori ste od moje bake! Ma? Moja baka je super brza! Nema biti tako siguran, Max, ima još puno do samog cilja! Ovo je sada spor! Šelis, neće mi upropastiti plan! Znam ja tko će upasti u moju zamku! O, kako lijepo! Napravit ću ogrlicu od svih ovih! Max, aviator je opet u vodstvu! Vrijeme za izmjenu! Festi ulazi! Najbolša kornjača u sedam mora! Ali klupi su brži! Što radiš, Festi? Kreni! Ajde, Festi, nemoj odustati! Pokaži im od čega si napravljena! Lume je nevjerojatna trenerica! Jako brza! Pogledaj, Sjara i Mimi su umorne! Lavini će otpetljati ovo! Hej, nešto ne valja ovdje! Ali Mimi koristi svoje GPS mjekuriće i prolazi Sjaru! Lavini je dosadan sa GPS-om! Zar ne, Seli? Wow, to je zapanjujuće! Sad si moja! Ispusti taj biser! Izgleda kao da je trenerica nešto otkrila! E, to je Zarpas! Ovo ne može biti dobro! To je Zarpasova zamka! On želi tvoj biser! Idi! Dođi! Sva sreća! Luna je upozorila popis na vrijeme! Da nije nje, ova utrka bi se pretvorila u katastrofu! Vrijeme za drugu izmjenu! Festi je zadnja izmjena, teško je da će nas ustići na vrijeme. Tvoj red, Max. Još možeš pobjediti. Ne, Luna. Ne želim plivati. Što? Ti ćeš me zamijeniti. Ja? Bila si odličan timski suigrač i zaslužuješ sudjelovati. Hajde, Luna, pokaži im što sve možemo. Wow, što je to bilo? Torpedo neke podmornice? Nikada nisam vidjela nešto tako brzo. O-o, Luna ima mali problem. Da vidimo kako će se nositi s njim. Što sad ne valja? Ej, pomozi! Zašto sad ne djeluje? Ništa ne ide po planu. Au! Pogledajte, stigli su! Tu, zapama! Luna je šampion! Kakva utrka! Ovo je uzbudljivo! Uvijek mi se plače kad prođu ciljnu ravninu. Luna, ne samo da si najbrža, već si najbolji timski igrač i najbolji trener! Zaslužuješ dvije nagrade! Gdje ću je staviti? Trebam još jednu glavu! Luna, požuri! Večera će ti se ohladiti! Ne brini, mama! Ja sam najbrža šeli na svijetu! Nije mi uspjelo. Zašto? Aj!
Veselje su ljubi. Avantura pod vodom, pođi s nama i pronađimo šeli si čarobni vulkan s biserima sjajnim. Blue Peas, Blue, Blue Peas. Poruka u boci. Danas ću napokon pokoriti šelisk svijet koristeći Bluepis moći. Ovaj plan će uspjeti! Najbliža svijetu, mala tko si, što si napisala. Volim dno kade sa njenom kristalno čistom vodom, njenom patkicom i onom stvari koja se sjaji, a ne znam kako se zove. Ko je ona blistava stvar? Stigla iz šelisk svijeta, sigurno je dijamant. Moje je! Ne, ja sam je vidjela prva. A? To je boca! Ko je taj parljavko koji zagađuje vodu? Uskoro nećemo imati... Nešto je unutra! Daj mi da vidim, daj da vidim! Netko je nešto nacrtao. Bora, što je nacrtano? Izgleda kao sirena. Pogledaj, ima dva repića. Wow, ali tko je to nacrtao? Mislim da sam to ja na crtežu. Jedan repić, drugi repić, očito, zar ne? Što? Ja isto imam jedan repić i... Oh, što god, trebamo pronaći onoga koji je nacrtao taj predivni crtež i pitati ga tko je. Ako je boca stigla kroz odvod, pretpostavljam da je umjetnik iz šeli svijeta. Nadam se da sam ja. Oduvijek sam htio biti nacrtan. Samo je jedan način da saznamo. Moramo pitati. Jesi to ti na crtežu? Wow! Ne znam, ali Luna, Max i Lovely misle da su oni. Ovo nije jedno od tvojih šala, zar ne? Ti uvijek misle da sam to ja kada se nešto dogodi. Zašto dobivam toliko pažnje? Možda je zbog mojih dijamanata? Wow, predivno je! Da. Ali nisam ja nacrtala, žao mi. Dolly, uvijek izmišljaš priče. Je li ovo tvoja ideja? To je istina. Obožavam zamišljati priče, ali uvijek crtam svoju lutku. Nije li to istina, bundevice? Lisi, ti obožavaš crtati. To srce je u tvom stilu. Oprosti, ali pravi umjetnici uvijek potpisuju svoje djela. Mwah, ovako. Sada sam stvarno zbunjena. Crtež je napravljen pomoću koraljne prašine, pa autor sigurno živi u koraljnoj šumi. Postoji milijun koralja u koraljnoj šumi. Pa, ne toliko puno. To ako umjetnik tamo crta nešto drugo i želi meni pokloniti sliku, a mi gubimo vrijeme ovdje. Želim još crteža, idemo! Čekajte, i ja želim jedan crtež za sebe. Hej, a što je sa mnom? Da, ne želim ovo propustiti. Bok! Ima li nekoga tamo? O, moguće da smo zakasnili. To je naša greška. Cijelo vrijeme pričamo, a sada je umjetnik otišao. Brzo, ovdje! Tu je još jedan crtež. Hej, ovdje je još jedan. Moji su! Ne, Lovely! Ti su crteži za mene. I ovaj je još šareniji od prošlog. Pogledajte, još crteža! Još li jedan? Ne, ova je moj! Ta boca je moja! Ne, moja je! Moja! Pogledaj! Oprostite, jeste li vi nacrtali sve te crteže? Upali ste u moju zamku! A zadajte mi svoje moći! Oh, to je Zarpas! Prevario nas je, bježite! Nemojte bježati! O ne, oni su mislili da su crteži za njih, ali to je bio Zarpas! Trebamo im pomoći da pobjegnu! Idemo! Nemojte bježati! Ne postoji izlaz! Požuri, on dolazi! Ovog puta me nećete pobjeći! A sad, druga faza moga plana! Zarpas, ti nikad nećeš dobiti njene moći! Oprezno! Bježite, Bluepis, bježite! Kamen će blokirati izlaz! Ovuda, požurite! Dobra je stvar da su na sigurnom, iako bih voljela dobiti crtež. Zarpas je umalo uspio. Bili smo jako blizu da upadnemo u njegovu zamku. Srećom, šeli su bile tu da nam pomognu. Ja imam ideju. Idemo im nacrtati nešto lijepo. I poslat ćemo im crteže u boci. Ne boj se, prijatelju. Jednog će dana ovaj svijet pripadati nama. Ha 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 ha
pođi s nama i pronađimo šeli si čarobni vulkan s biserima sjajnim. Bljupis, bljup, bljupis. Tržnica Šelis! Wow! Ovo je povijesna super škrinja svih Šelis! Najvrijednije stvari iz Šelis svijeta držimo ovdje! I od nastanka Šelis svijeta svaka Šeli mora predstaviti tri objekta svake godine! I kraljica uvijek odabere nešto specijalno da nas podsjeti tko smo i od kuda dolazimo! Od svih objekata samo jedan! Nadam se da će ove godine izabrati jedan od mojih. To je najveća čast. Oprostite, oprostite, samo malo. Ali trebamo tri objekta, zar ne? O, ne! Želi li netko svoju sliku možda? Dobra ideja! Hvala! Ja volim ove naočale. Ako ti koralija ne izabere, možeš i ti uzeti. O, hvala! Ja volim ovaj dijamant. Kraljica će sigurno njega odabrati. Nadam se. Kraljica nikada nije izabrala jedan od mojih. Oni lažu! Upravo su lisi rekli istu stvar! Stvarno? O, da! I rekli su joj da kraljica ima dobar razlog zašto nikada ne odabere nešto tvoje. Luna je rekla da je nakon što je pojela tvoje tortice povraćala nešto plavo tjedan dana. Hefni je pak rekla da tvoji crtiži izgledaju kao da ih je crtala beba sa pelenama. Max misli da su tvoje lutkice ružnije od morskih trolova dok imaju gripu. Pusti moje naučale odmah! Ha? Hej! Daj mi natrag moju vazu! Znam da si ju ti uzela! E, nisam ja! Čini se da nisu baš prijateljski raspoložene. Uživat ću u ovome! Nešto se dogodilo našem vulkanu! Ali, što se događa? Wow! To je čudno! I hladno! Što se događa sa algama? Zašto sve izgleda tako bljedo? Nešto uznemirava naš svijet! Bolje da se sakrijemo unutar vulkana! Ja ne želim s Emily! Ja neću ići s Doli! Ja neću ići s Lunom! E pa ni ja ne idem s Doli! Prestanite! Idemo svi do vulkana odmah! Osjećam se jako moćno! I napokon posjedujem čarobni biser! O ne! Onaj biser nije na mjestu! Može biti jako opasan u krivim rukama! I sada ću vam to i demonstrirati! Ne možeš nas sve poraziti! Mo zaista! Ja sam jako moćan! Morat ćeš proći kroz nas. I budem. Pašt će te kao... Što se dogodilo? Što ste napravili po biseru? Moje moći! Moramo pomoći koraliji. Prepustite to meni. Gotovo je, Zarpas. Ovo je daleko od gotovog. Vratit ću se ja! Vratit ću se. Mi smo najbolji! Sretna sam! Od mojih će ti tortica biti loše. Tvojih tortica? Nikad nisam bila bolesna od tvojih tortica. Zarpas mi je rekao... O, Zarpas! Meni je rekao da ne voliš moje crteže. Ali volim ih. Imam jedan naš crtež u svojoj sobi. Znači, misliš da su moje lutkice ružne? Ne, naprotiv. Mislim da su predivne. Koralija, još uvijek moraš izabrati jedan objekt. Ove godine je stvarno teško odabrati. Stvarno ima puno lijepih stvari. Mislim da je najvažnije za naš svijet da svi u zemlji žive u miru. Nemojte zaboraviti ovaj povijesni dan. Počašćena sam, Koralija.